Lijep pozdrav poštovani gledatelji, lijep pozdrav dragi poljoprivrednici. Dobrodošli u Zlatnu dolinu. U idućim minutama ostanite s nama. Evo što donosimo. U Osijeku održana sjednica Saborskog odbora za poljoprivredu u kontekstu klimatskih promjena i Europskog zelenog plana. S pola hektara vinograda obrane su ledene bobice grožđa, od kojih će za 2 do 3 godine biti proizvedeno vrhunsko predikatno vino Ledene berbe. Predavanje i praktični prikaz orezivanja lijeske dio je aktivnosti općine Ivankovo, koja aktivno radi na edukaciji stanovništva u području poljoprivrede. Poljoprivredni krediti u trenoka. Kreditna unija jamstvo. Saborski odbor za poljoprivredu raspravljao je u Osijeku o poljoprivredi u kontekstu klimatskih promjena i Europskog zelenog plana. Klima se mijenja. Pod njenim utjecajem poljoprivreda postaje sve ranjivija. Suša je u posljednjih 15 godina smanjila prinose u poljoprivrednoj proizvodnji, a od 2013. do 2016. godine štete u poljoprivredi iznosile su 3 milijarde kuna, što je čak 43% izravnih potpora u poljoprivredi u tom razdoblju, rekla je Marijana Petir na tematskoj sjednici odbora u Osijeku. Istaknula je kako je Hrvatska uz Grčku i Litvu u zadnjih 10 godina znatno smanjila emisiju stakleničkih plinova, ali razlog tome je što nam se za 30% smanjio stočni fond, u čemu je ključnu ulogu imala nedovoljna konkurentnost tog sektora. Dodala je da bi prema procjenama rizici uzrokovani klimatskim promjenama u Republici Hrvatskoj do 2050. godine mogli smanjiti prinose u poljoprivredi za 3 do 8%, pa su u rješavanju dva ključna problema: manjka vode u tlu i povišene temperature zraka, potrebna ulaganja i suradnja sa znanstvenom i stručnom zajednicom kako bi se hrvatska poljoprivreda pravovremeno prilagodila ovim izazovima. Temperatura od 9 stupnjeva ispod Ništice dozvolila je aktivnost u vinogradu kakva se ne viđa često. Naime, nakon 5 godina na Iločkom su području bili idealni vremenski uvjeti za obaviti ledenu berbu grožđa. S pola hektara vinograda obitelj Papak obrala je ledene bobice, od kojih će za 2 do 3 godine dobiti izuzetno vino, jantarno žute boje i punog okusa i mirisa. Dug je proces proizvodnje ove vrste vina koje na tržištu ima svoju cijenu. Gospođo, dobro jutro. Je li hladno? Ne, uopće nije hladno. Kakvo je grožđe? Je li dobro za ledenu berbu? Je, dobro je, dobro je. Iznenadila me baš. Baš je dobro. Biće vina ledenog. Je li težak ovaj posao na -9? Nije. Baš nam je ugodno jutro. Obukli smo se fino i dobro je. Toplo je. Nije teško raditi u društvu, ma, s društvom? Nije teško, nije, nije. Ugodno je. Ima puno posla? Pa ima dosta grožđa. Ima dosta. Nismo mislili da će biti toliko, ali baš ima, evo. Ima grožđa, ima. Je li dobre kvalitete? Kako ba, je? Je, super. Je. Nisu ga ptice pojela? Nisu. Pa na mjestima malo, ali nije strašno. Ima. Nismo se ni nadali da ovako baš da bude. Super. Su se ruke smrzle? Nisu, ne, ne, ne. Nije uopće hladno. Čekaj, ne okreći se. Sad ću ti kantu metiti na glavu. Suve, pa nećeš onaj udarac. Thank you.
alpaka boba je zlata vrijedna. Tako da pazimo na to i kad beremo i kad vozimo i sve. Znači vama je nekako primarno ovdje rad u vinogradu, rad u vinarijama, živite svi od toga? Da, da, da. Eto, 21 godinu sam ovdje, tako da normalno da je, pazimo na sve. Rani jutarnji sati sunce je tek izvirilo iznad obronaka Fruške gore, na čim se padinama na položaju Radoš aktivno beru ledene bobice grožđa. Prošlo je već 5 godina od posljednje ovakve berbe koju je upriličila obitelj Papak. Svake su godine u rujnu ostavljali plodove na lozi, čekajući baš ovaj trenutak. Ove su godine dočekali. Evo danas imamo temperaturu minus 9, 25. siječanj 2022. godine, a ovo ide pod berbu 2021. godinu. Naravno, iz toga se vidi da su uvjeti za ledenu berbu u ovim klimatima vrlo rijetki i kako globalno zatopljenje čini svoje to što čini, sve su rijeđe i rijeđe zime koje imaju ovako niske temperature da bi mogli realizirati ovakvu ovu kategoriju predihnatih vina, dakle ledenu berbu. Globalno zatopljenje je razlog ovako dugih intervala između jedne i druge ledene berbe. Kao u ovome slučaju, kada je pretposljednja berba ledenih bobica na Radošu bila u siječnju 2017. a potom danas u 2022. godini. Ostavili smo negdje oko pola hektara, malo više od pola hektara površine. Sorta je Traminac i očekujemo vrhunsku kvalitetu, naravno. A doći do vrhunske kvalitete vina nije bit isključivo u preradi. Vinova loza i kvaliteta njezinog ploda je ono što je u vinarstvu ključ uspjeha. U ledenoj berbi to je i temperatura koja isključivo mora biti ispod ništice, jer tek onda su stečeni uvjeti za berbu grožđa u ovoj posebnoj kategoriji vina. A to je da grožđe u trenutku berbe i prerade bude u smrznutom stanju. Dakle, ovih minus 9 nam garantira da je to doista tako. Čim poberemo ovo grožđe, dakle, vrlo je teško i zahtjevno. Gledajte, na minus 9 treba brati grožđe. Jako je hladno, ujutro smo počeli što ranije da nam ti uvjeti ne bi izmakli. Čim poberemo grožđe, odmah idemo na preradu. Dakle, jer smo rekli da grožđe mora u trenutku berbe i prerade biti u smrznutom stanju. Dakle, i prerade. Sad, koliko vi, znači kad bi bobicu stisnuli, to su doista kafe, to su doista kafe. A danas kad budemo prešali ovo grožđe, onda će mošt kapati. Dakle, ovo je grožđe koje je već dehidrirano, napala ga je gljivica Butetis cinerea, svojim hifama perforirala kožicu, kroz te perforacije je izgubljeno puno vode. Dakle, nešto je ptica su nešto pojele od ovoga što smo mi ostavili i sad kad mi to prešamo, onda dobivamo visoku koncentraciju šećera, minerala, kiselina i svega onoga što imamo u moštu i iz tog razloga ne teče, nego naprosto kapa taj mošt, a to što kapa, to je čisti nektar. Da je ovo grožđe s jednog hektara ubrano u rujnu primjerice, Papkovi bi kažu dobili od 2 do 3 tisuće litara vina. Ovako će to u ovim uvjetima količinski biti na 10 puta manjoj razini. Stoga se mora paziti na svaku bobicu, jer svaka od njih daće tek skromnu jednu kapljicu čistog nektara. Mi očekujemo možda nekih 200-300 litara vina ako budemo proizveli, to će biti dobro, ali to vino koje ćemo proizvesti će biti zaista vrhunska kvaliteta i ne samo vrhunska, nego čak i iznad toga, jer ovakva vina koja mi radimo nisu prije svega i nisu primarno radi komercijalizacije, prodaje i tako dalje, da bi postigli neki efekat ekonomski. Naravno da to i prodajemo i od toga želimo zarađivati i živjeti, ali prije svega ovakva vina nam donose bezbroj nagrada kad ih šaljamo na ocjenjivanje, takva vina podižu rejting i ugled vinarije, jačamo brend i tako dalje. Proces proizvodnje vrhunskog predikatnog vina je izuzetno dug. Zbog ledenog grožđa, fermentacija ide sporo, u trajanju od 8 mjeseci, s obzirom na visoku koncentraciju mošta, kaže Mladen. Dakle, negdje oko 2 godine će biti u podrumu i zato ga očekujemo da bi ga mogli staviti u bocu i onda polako stajati na tržište. Dakle, bitno nam je da smo uspjeli danas ovo realizirati jer zalihe onoj ledene berbe iz 2016. godine su već pri kraju, pa nam je jako bitno da imamo kontinuitet u ponudi ovih vina, a naravno da ih možemo slati ponovo na nekakva ocjenjivanja i ubirati medalje i priznanje koje smo do sada ubirali. Thank you.
Zbog svoje posebnosti od dočekanih vremenskih uvjeta za branje grožđa, potom prerade bobica u smrznutom stanju, a na koncu vina izuzetne kvalitete i visoke cijene, ledena berba na iločkom području doista može postati brend. Uz rujansku berbu grožđa i ova sječanjska, nakon blagdana Svetoga Vinka, mogla bi postati turistička atrakcija. Činjenica da mi i možda još poneka vinogorja unutar kontinentalne Hrvatske uspiju realizirati ledenu berbu i imati uvjete za ovakvu ledenu berbu govori puno o tome, odnosno o kvaliteti vinorodnog područja. Dakle, sigurno ovo je dokaz da je Iličko vinogorje, dakle, Ilički kraj ima dakle, ima najkvalitetnija referenca za proizvodnju grožđa, a naravno kasnije i vina. A to se i vidi u ovoj čaši. Iako je skupocjeno, vino jantarno žute boje i punog okusa i mirisa pronaći će svoj put do tržišta. Jer, kako kaže poznata uzrečica, svaki proizvod ima svog kupca. Pa tako i vrhunsko predikatno vino iz ledene berbe. Svih 5 slavonskih županija imaju spremne mjere i aktivnosti kojima nastoje pomoći poljoprivrednu proizvodnju u županijama. Kako Vukovarsko-srijemska i Osječko-baranjska, tako i Brodsko-posavska, Požeško-slavonska i Virovitičko-podravska. Naša Željka Teskera razgovarala je s pročelnikom Upravnog odjela za poljoprivredu Virovitičko-podravske županije Bojanom Mijokom, a naglasak je stavljen na mjere i aktivnosti tamošnje županije kojima se nastoji pomoći ratarska, stočarska, voćarska i svaka druga poljoprivredna proizvodnja. Gospodine Mijok, druga polovica ožujka trebala je biti rezervirana za Viro Expo, ipak ste ga odlučili odgoditi. Da, zbog nepovoljne epidemiološke slike zapravo na području naše županije i cijele Republike Hrvatske odlučili smo odgoditi taj sajam, naš 25. jubilarni međunarodni sajam Viro Expo. Sigurnost i zdravlje svih naših ljudi nam je zapravo na prvom mjestu, svih naših izlagača, posjetioca i morali smo to odgoditi. Ne želimo nikoga dovoditi u rizik zapravo sa zarazom i da bi završili, dakle, sa koronavirusom na našem sajmu. Sve mjere koje je stožer propisao, gotovo je, ja bih rekao, nemoguće osigurati na našem sajmu na kakvog smo mi navikli. Dakle, to je sajam druženja, ja bih rekao sajam sa društvom, sa dušom, svi ga tako znamo. Jednostavno smo ga morali odgoditi. Da li će on biti u travnju, svibnju ili lipnju, da li ćemo ga organizirati na jesen ove godine ili tek na godinu, vidit ćemo kako će se zapravo biti slika sa brojem zaraženih na području Republike Hrvatske, naše županije, pa ćemo sukladno tome i donijeti odluku za organizaciju novog sajma. Meni je žao što se ovako to moralo dogoditi, a evo ja pozivam sve naše izlagače za još malo strpljenja i sav novac koji su oni bili uplatili za još 2020. godinu, to još uvijek njih čeka ti izložbeni prostori. Mi smo generalno spremni, ali evo, ne možemo preuzeti toliko veliki rizik za organizaciju sajma jer ne želimo dovoditi zapravo zdravlje naših ljudi u pitanje. Kada govorimo već o epidemiji, donijela je puno zla posljednjih godina, ne samo zdravstvenih problema, nego i onih u gospodarstvu, pa tako i u poljoprivredi. Poljoprivrednici sad sa zebnjom čekaju proljetnu sjetvu, sve je puno skuplje nego prijašnjih godina. Ima li županija nekakve ideje, nekakve mehanizme kako im pomoći? Ja bih se malo vratio na prošlu godinu. Dakle, prošla godina isto bila specifična. Ja bih rekao da je bila prosječno dobra. Naši poljoprivrednici su završili svoju proizvodnu godinu i vrlo su zadovoljni. Što se tiče samih prinosa, bez obzira što je bio u proljeću u nekoliko navrata mraz, što je bilo u lipnju i srpnju jednovremenski period koji je bila suša za koju smo mi proglasili prirodnu nepogodu, generalno u globalu cijela godina je prošla vrlo dobro. Imali su svi prosječno problema i sa zaštitom i sa nametnicima i sa virusima, ali prinosi su bili u redu. Ono što je bilo jako dobro za naše poljoprivrednike je da je cijena poljoprivrednih proizvoda rasla prošle godine. Ja bih rekao u prosjeku oko 30%, kod nekih kultura je to bilo i više, kod nekih manje, ali nekakav prosjek je 30%. Ali ono što je negativno u cijeloj toj priči, da to prati i rast cijena samih repromaterijala. Sve agrotehničke mjere naših poljoprivrednika su napravljene sada koje su bile potrebne na jesen što se tiče obrade zemlje i sada bi trebala krenuti sjetva pojedinih kultura, ali vidimo da zapravo da je repromaterijal dosta rastao i rastao je više nego što su rasli poljoprivredni proizvodi prošle godine.
Mi kao županija tu konkretno pomažemo već nekoliko godina gdje smo definirali mjeru za proljetnu jesensku sjetvu. Dakle, mi sufinanciramo kamatu na kredite, kratkoročne kredite. Imamo suradnju sa 5 poslovnih banaka na području naše županije, tako ćemo nastaviti i dalje. I naši poljoprivrednici se mogu javiti nama da bi dobili, dakle, sufinanciranje te kamate. Mi smatramo da to je jako dobra mjera zato što poljoprivrednici mogu samim time onda imati bolju pregovaračku moć sa samim dobavljačima repromaterijala, postići bolju cijenu nego zapravo što ta cijena rasla i samim time imati manju ulaznu cijenu, dakle, samih troškova u svoju proizvodnju, kako bi ova godina bila prosječno dobra, ja bih rekao čak vrlo dobra. Puno se posljednjih godina na ovom području ulaže u sustave navodnjavanja. Nastavljaju se projekti neki i ove godine. Koliko trenutno površina imamo sustave i što će se sve u vezi navodnjavanja raditi ove godine? Mi smo na području Republike Hrvatske županija, ja bih rekao, jedna od najpoznatijih po sustavima navodnjavanja. Mi trenutno imamo 3 sustava u funkciji, to je Kapinci-Vaška prva faza, 1260 hektara, imamo Novi Grad-Zdetkovac 750 hektara i imamo Đolt u prvu fazu 200 hektara. Trenutno je u fazi izgradnja sustava navodnjavanja Kapinci-Vaška druga faza, novih 570 hektara, ajmo reći, otprilike. Ali ono što mi još dodatno radimo je i projektiramo nove sustave navodnjavanja, pa tako imamo i lokacijsku dozvolu za Lukač, 500 hektara. U tijeku je sada izrada tehničke dokumentacije, skroz do građevinske dozvole i tender dokumentacije. Imamo, kroz nekoliko dana očekujemo i lokacijsku dozvolu za Đoltu drugu fazu, novih 200 hektara, ali ono što još planiramo i projektiramo je, dakle, novi sustavi na našem istoku županije, to je Čađavica, Crnac, Čačinci, Zdenci, novih, ja bih rekao, 6000 hektara. To je zapravo pravi projekt Slavonija, gdje ćemo mi naše poljoprivredne površine opskrbiti sa potrebnom vodom, kako ne bi više imali, kako ne bi bili izloženi zapravo tim rizikom koji je bio prošle godine, recimo, tom sušom. Koliko su poljoprivrednici zainteresirani? Znam da je bilo dosta problema s Kapinci Vaška jer se sustav nije koristio. Sada, dakle, imamo nešto više od 2000 hektara sa sustavima navodnjavanja. Koliko se ti sustavi koriste? Evo ovako, bilo je tu prvo, dakle, kad smo otvorili sustav navodnjavanja Kapinci Vaška, bilo je tu prvo, ajmo reći, neki način nepovjerenja prema tim sustavima, dok nije došla godina vrlo zahtjevna što se tiče suše. Tako je prošle godine, dakle, bilo oko 40 poljoprivrednika na sustavu navodnjavanja Kapinci Vaška prva faza, oni su navodnjavali oko 500 hektara. Dakle, skoro 50%, to je zadovoljavajući broj s obzirom na sve kulture koje se tamo siju. Ono što mogu reći da, recimo, imate čestice, kukuruz, polje koje se navodnjavaju, polja koja se ne navodnjavaju, tu gdje se navodnjavaju bilo je oko 18 tona po hektaru, tu gdje se navodnjavaju prošle godine bilo je oko 4-5 tona po hektaru i sad su poljoprivrednici sami vidjeli zapravo kolika je to korist i na ratarskim kulturima, plus postrane kulture i sve ostalo. Đolta isto imamo tu dva korisnika, ali dva korisnika koji koriste skoro 80-90% sustava. Tako da mogu reći da, evo, 2020. godina bila uspješna za sustave navodnjavanja i ono što je dobro, dakle, da se sustavi navodnjavanja sve više koriste i naši poljoprivrednici sve više traže te sustave i samim time smo mi uspjeli ispregovarati sa Ministarstvom poljoprivrede gdje su oni obećali i definirali su mjeru specijaliziranu za sustave navodnjavanja, za opremu za sustave navodnjavanja gdje će poljoprivrednici se moći javiti ove godine i ostvariti potporu od 50-70% za kupovinu opreme, upravo za tu opremu koja je potrebna, znači, od same mreže do svojih čestica. Nisu sustavi navodnjavanja jedini projekti na kojima radite, pokušava se na različite načine pomoći nekako poljoprivrednicima. Koji će se projekti još provoditi ove godine? Ja bih tu spomenuo dodatno sušionicu povrća. Dakle, znamo da sustavi navodnjavanja se najviše isplate na visoko prihodovnim kulturama i naše poljoprivrednici najviše bi profitirali na visoko prihodovnim kulturama i mi smo sukladno tome i u razgovoru s njima pokrenuli projekt sušionica povrća. Dakle, taj projekt je sad trenutno u fazi izrade tehničke dokumentacije. Do kraja ove godine, 2022. godine, će biti, dakle, kompletna građevinska dozvola gotova i dokumentacija spremna da ga možemo prijaviti na sufinanciranje za izgradnju i opremanje. Sušionica kapaciteta 400 kg sušenog povrća u satu, to je oko 4000, ekvivalent 4000 kg svježeg povrća u satu. I ono što
mi očekujemo, dakle tržište imamo, zainteresirane prerađivače na području Republike Hrvatske imamo, kojima treba takav proizvod. Znamo da su naše multinacionalne kompanije, najveće kompanije u Hrvatskoj zapravo prerađivači hrane i oni su vrlo zainteresirani za taj projekt. I ono što očekujemo, dakle, pokrenuti tu sušionicu, organizirati kooperante da bi upravo iskoristili te sustave navodnjavanja, imali dovoljne prinose po hektaru i isplativosti da bi naši poljoprivrednici konačno oni profitirali, dakle, od te sušionice povrća. Ono što radimo još od samih projekata u poljoprivredi je naš centar za pametnu poljoprivredu, gdje želimo upravo uz navodnjavanja, sustave navodnjavanja, sušionicu povrća, uzgoj tih kultura i želimo osposobiti, znači, centar za pametnu poljoprivredu, gdje želimo spojiti, znači, preciznu poljoprivredu, robotika, dronovi, senzori, sve što ide uz to. Pametnu poljoprivredu odmah dajemo preporuke i savjete, tretiranje tih površina točno u tom mjestu, smanjivanje troškova i digitalnu poljoprivredu, da to sve bude dostupno poljoprivredniku na dva klika, što se kaže, ili na pametnom telefonu ili u traktoru. Znamo da sad današnji traktori svi imaju te navigacije i te sustave, aplikacije, i on, njima će to biti od velike koristi. Dakle, u datom trenutku mogu tretirati svoje površine i svoje usjeve tamo gdje je to najkritičnije. Moramo reći da će se sušionica graditi u Virovitici. Centar za pametnu poljoprivredu bi trebao biti gdje? U Virovitici, preko puta veleučilišta u Virovitici, dakle, tu gdje je i naša hala Viroexpo, tu je namijenjena čestica, dakle, za izgradnju tog objekta. Ja isto moram reći da je u ovoj fazi isto izrada tehničke dokumentacije, imamo idejno rješenje i do kraja ove godine će biti građevinska dozvola i sva dokumentacija spremna za prijavljivanje na fondove Europske unije. Isto tako i sušionica, to sam zaboravio reći, ona će biti u zoni zapad u Virovitici, dakle, na našoj megazoni. Smatramo da je to logističko i lokacijski najbolja lokacija, dakle, za izgradnju takvih projekata. Ako prođete na tim natječajima, realno nema razloga da projekti ne prođu. Kada očekujete da će sušionica, kada centar biti završen? Pa realno, znači, možemo očekivati prijavu u 2023. godini, tu bi mogla biti odluka o odabiru i potpisivanje ugovora. Realno bi, kad prođemo tender dokumentaciju, znači javnu nabavu, moglo bi krenuti 24. godine, recimo početkom 24. godine u izgradnju, i oni bi mogli biti u funkciji krajem 25. godine, dakle, realno 25. 26. godine, da to već bude u funkciji. Još jedan projekt koji bi trebao pomoći zapravo stočarima ovoga kraja. U Čađavici bi se trebala graditi klaonica. Kakav je to projekt i u kojoj je on fazi? Dakle, vidite sami da mi pokrivamo zapravo sve, kako bih rekao, segmente poljoprivrede, sve smjerove, pa tako smo i za naše stočare, dakle, konkretno za stočare koji se bave stočarstvom, za tovnim stočarstvom, definirali jedan projekt. Tu je općina Čađavica nositelj tog projekta. Radi se o regionalnoj klaonici, kapaciteta 40.000 tovljenika godišnje. To je dostatno za našu županiju. Mi smo u razgovoru zapravo sa svim udrugama i poljoprivrednicima vidjeli da njima zapravo sve veći problem postaje upravo klanje njihove stoke i primarna prerada njihove stoke. Mi to želimo raditi, dakle, pomoći im u tom polju. Želimo brendirati naše proizvode, pa tako voće, povrće, meso, sve što imamo kod nas u proizvodnji. I samim time, dakle, želimo napraviti infrastrukturu kompletnu koja je njima potrebna da bi im riješila to probleme. Možda još da kažemo Da se nadovežem na taj projekt, ispričavam se. Dakle, za taj projekt već imamo građevinsku dozvolu. Evo, sad na prve natječaje ćemo prijavljivati taj projekt. I možda još da kažemo da je projekt u suradnji s Vukovarsko-srijemskom županijom. Što to točno znači, da će i njihovi stočari moći u ovoj našoj klaonici ili će se i na njihovom području graditi još jedan? Na njihovom području oni su isto vrlo poznati, ja bih rekao čak i poznati nego mi što se tiče te stočarske proizvodnje, znači svinjogojske proizvodnje, uzgoja, i kod njih se isto radi jedna klaonica, nešto veće kapaciteta nego kod nas, ali evo, mi želimo sinergijom naše klaonice, njihove klaonice, jednom proizvođačkom organizacijom definirati broj grla i da oni koriste te kapacitete, te infrastrukturu, i samim time da brendiramo naš slavonsko naše meso sa naših farmi. Gospodine Mio, hvala vam na ovom razgovoru. Puno sreće u provođenju projekata i pratit ćemo svakako što se događa u poljoprivredi na ovom području. Hvala vama. Evo, mi imamo još kao županija dosta projekata u kojima razmišljamo, za koje radimo pripremu. Kao što sam rekao, svakodnevno smo u komunikaciji s našim poljoprivrednicima, surađujemo s njima, sa svim našim udrugama, pa tako, evo, i u svim tim projektima, i nadamo se da će to sve biti na kraju u njihovu korist, da će oni svi skupa biti zadovoljni. Hvala još jednom. Hvala vama.
Općina Ivankovo u posljednje vrijeme aktivno radi na edukaciji stanovništva u području poljoprivrede. S obzirom na to da je samo u Ivankovu pod voćkama 150 hektara poljoprivredne površine, najviše jabuke i lijeske, uz upriličeno predavanje i radionicu rezidbe voćaka, općina nastoji pomoći svoje poljoprivredne proizvođače. U planu imaju otvoriti tržnicu na kojoj bi se uz voće i povrće pronašli svi drugi domaći proizvodi proizvedeni na obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, kao i dvije poljoprivredno-proizvođačke djelatnosti u Retkovcima i Prkovcima. Bio je dobar odaziv hobista i voćara koji se bave ovom vrstom poljoprivredne proizvodnje. Predavanje o voćarstvu i radionicu rezidbe voćaka za sve zainteresirane mještane organizirala je općina Ivankovo, kojoj je jedan od strateških ciljeva potaknuti razvoj ove vrste poljoprivredne proizvodnje. Kad je u pitanju voćarstvo, ja mislim da mi na području općine Ivankovo imamo još dovoljno prostora za podizanje nasada i upravo takvu jednu proizvodnju. I nadam se da će ovakve radionice doprinijeti i potaknuti naše proizvođače da se opredijele i za te vrstu proizvodnje. U Ivankovu je trenutno nemalih 150 hektara poljoprivredne površine pod voćarstvom, dok je u Retkovcima to 30 hektara. Ovo područje je pogodno za podizanje nasada lijeske i jabuka. Ako uzmemo proizvođačku organizaciju Jabuka HR koji jednim dijelom upravo ima svoje nasade na području i općine Ivanko i ovih ostalih područja i gdje smo mi čak i ponudili strateški zajam projekat njihov, to je ta hladnjača koja smo dali ponudu da se izradi u našoj gospodarskoj zoni, vidjet ćemo u kojem će pravcu to ići, što znači imamo kvalitetnog proizvođača lješnjaka u Retkovcima. To su neki, ajmo reći u ovom trenutku, najveći uz niz manjih još proizvođača od nekoliko hektara voćnjaka, ali to još nije dostatno i mislim da imamo prostora za povećanje te proizvodnje, a mi sa razine općine ćemo dati i stvarati uvjete za tu proizvodnju. Upravo je organizacija ovakvih edukativnih predavanja jedan od koraka u stvaranju uvjeta za kvalitetno proširenje voćarske proizvodnje u općini. Godinama unazad među stanovništvom vlada zainteresiranost u području uzgoja lijeske. Naglasak ovog predavanja će biti na zaštitu voća u ekološkoj poljoprivredi. Poslije toga idemo znači raditi radionicu, znači pokaz rezidbe u nekoliko voćnih kultura. Rezidbe, moram i to napomenuti, nema razlike između ekološke i konvencionalne rezidbe. To je tu negdje, iako su prije slovile priče da treba biti ekološka rezidba rakija, da treba biti, međutim, normalno rezidba je uvijek rezidba, stvar je dalje u proizvodnji, zaštiti i svemu ostalom da bi dobili neki rezultat. Da lijeska postaje ozbiljan brend ovoga kraja, dokazuje to 30-godišnji Tomislav Kunić, čijem nasadu lijeske u Retkovcima nema kraja. Kako to da se 30-godišnjak odlučio evo na 6 hektara podići nasad lijeske? Pa, sasvim slučajno, i to ne ja, nego moj otac prije 20 godina, koji je slučajno, ono, recimo, iz radoznalosti posadio prvi hektar na parceli od 3,5 hektara. I da bi nakon 2 godine zatvorio cijelu parcelu sa 3,5 hektara, koju smo držali do nekih 10 godina. I onda smo polako, postepeno se počeli širiti sa novim nasadom i strojeve i sušara i samohodni sakupljač i sve ostalo. Da bi danas evo došli do pokušaja da počnemo otkupljivati od drugih lješnjake. Mladom je nasad u ovo 4. godina. U 2. godini, kaže Tomislav, već bio gdje god koji plod, a u prošloj je lijeska dala 100 kg rimskog, istarskog i italijanskog lješnjaka po hektaru. Ali puni rod tek 10. godina. Neki viću 7., 8., ali 10. godina će biti puni rod. A za to vrijeme mora nastaviti paziti i maziti svoje nasade. Svjestan je da je rezidba lijeske jedna od aktivnosti o kojoj ovisi daljnji uzgoj. Krenili smo sa starim nasadom i do 1.3. se nadamo da ćemo rezati. Polako, jer nema radne snage. Ja i otac smo sami, onda polako. A kako pravilno obaviti rezidbu lijeske, polaznicima radionice pokazano je na licu mjesta, na plantaži ovog mladog voćara. Ovo je sadnica u obliku grma, znači treba nastaviti sa formiranjem, za sad je to dobro napravljeno. Evo, znači ostranit ćemo ovu granu, znači ovo sve znači što smeta, što ide unutra, također odstranjujemo. Izlačimo ju prema vani, znači da napravimo da ostane u sredini kotao.
To bi bilo to. Uvijek se može doraditi, popraviti. Jer praktički nasad je dosad jako dobro održavan. I kad se nešto dobro održava, znači sljedeće godine na tom puno posla nema. To je jedna od tri najvažnije aktivnosti. Znači rezidba, dobra ishrana i zaštita. I zaštita je praktički najvažnija operacija ako želimo dobru proizvodnju napraviti. Primjerice, ako ne radimo redovitu zaštitu, mi nećemo na hektaru ljeske imati 500-600 kila. Ako radimo redovitu zaštitu, znači trebali bi imati prosječno 2,5 tone prinos lješnjaka po hektaru. I to su ogromne razlike. I za obaviti rezidbu u voćnjaku postoje optimalni rokovi u kojima bi se to trebalo učiniti. Struka kaže, važno je krenuti na vrijeme. Ako imamo veliki nasad, moramo krenuti ranije sa rezidbom. Uvijek starije nasade ostavljamo, režemo ranije, znači njih možemo već početi rezati praktički 15.-12., a mlađe nasade uvijek dobro ostaviti za kraj prvog i drugi mjesec. Polaznici radionice, a među njima i Tomislav, dobili su savjete, a sada preostaje pravilno obaviti posao. Struka je rekla svoje, samo je treba poslušati i primijeniti stečeno znanje, a sve kako bi na ljeto, odnosno jesen, ubirali plodove svoga rada. Poljoprivredni krediti u tren oka. Kreditna unija jamstvo. I bilo je to sve što smo vam pripremili u ovome izdanju emisije Zlatna dolina. Poštovani gledatelji, dragi poljoprivrednici, hvala što ste i ovoga puta bili s nama. Ugodan ostatak dana uz naš program i doviđenja.